Emisiju Isti smo. Svaki četvrtak donosi vam PPD. Dragi gledatelji, evo danas u emisiji Isti smo, s vama sam ja Ljiljana Igrić i moje gošće. Tema će nam biti pomoćnici u nastavi. Svi vi znate i čuli ste za pomoćnike u nastavi koliko su važni u obrazovanju djece s teškoćama. Dakle, ja bih sad vam predstavila moje gošće. Ovo je, možete reći, vi ste? Klara Matejčić, edukacijski rehabilitator, član, dakle, stručni suradnik Centra inkluzivne potpore IDEM. I ja sam Jasna Frklić, učiteljica razredne nastave u osnovnoj školi Braća Radić. Hvala vam lijepa. Evo, mi ćemo, dakle, razgovarati na tu temu. Da još nešto kažem o sebi, ja sam predsjednica Centra inkluzivne potpore IDEM, koji je upravo ušao u 25. godinu postojanja. I ravnateljica sam učilišta za obrazovanje odraslih. Zapravo ćemo malo započeti sa rezultatima konferencije koja je bila 16. znači pre dva dana u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, gdje smo prikazali rezultate jednog prilično velikog projekta koje smo odradili u organizaciji IDEM-a, dakle naše dvije organizacije. I sa mnom su sudjelovale tri zapravo mlade suradnice, među njima je i naša kolegica Klara Matečić. A na samoj konferenciji je prisustvovala i gospođa Frklić, učiteljica, koja nam je rekla kako to izgleda u praksi. Zašto smo mi krenuli u tako jedan projekt koji je čisto na volonterskoj bazi bio obavljen? Zato što, iako već preko 10 godina postoje pomoćnici u nastavi u školama, još uvijek ima puno nejasnoća, a kako je Centar inkluzivne potpore bio u samim začecima, dakle negdje od 2005. godine, kad su prvi pomoćnici dolazili u škole, i nastojali smo da ta uloga bude što jasnija, s vremenom se tako povećao broj pomoćnika, da gotovo svaka škola ima pomoćnika i budući nema regulative o tome šta pomoćnik radi. To se pretvorilo u jednu veliku, veliku šarolikost i naravno ja sam shvatila kao stručnjak koji je 44 godine radio na sveučilištu i bavio se upravo inkluzijom i djecom s teškoćama, da to ne smijemo dozvoliti, da trebamo pomoći u izradi regulative, odnosno pravilnika, o radu asistenata koji je upravo već pri kraju svoje izrade, da ukažemo na neke ključne momente koje nemaju nikakve veze sa uključivanjem djece s teškoćama. Dakle, da se oni i pored tih asistenata neće se osjećati sretno i zadovoljno u školi. Evo, to je bila naša motivacija za projekt koji je, kažem, trajao godinu dana. Ispitali smo, zapravo surađivali smo sa 7 škola u 3 različita grada i oko 70 zapravo točno je bilo sudionika u ovom projektu, što učitelja, što pomoćnika, i mi smo dakle analizirali njihove rezultate i onda ih prikazali. S obzirom da je ovdje prisutna kolegica koja je u rezultatima upravo analizirala kako učitelji danas doživljavaju što je uloga pomoćnika i da malo vidimo da li je ta podjednost neka postoji između toga kako gledaju učitelji, a kako pomoćnici. Jer trebamo voditi računa da su oni direktni suradnici u razredu. I ako se oni ne slažu u tome što je bitno, to će se naravno loše odraziti na dijete. Pa lijepo vas molim, kolegice Klara, recite nam što ste vi u vašem dijelu vašeg istraživanja dobili u odnosu na to, na tu perspektivu, kako mi kažemo, ili gledanje na to što misli
učitelj da bi on trebao dobiti od pomoćnika. Dakle, naše istraživanje je zapravo uhvatilo više kategorija, više područja, od iskustva učitelja u radu s pomoćnicima, iskustva samih pomoćnika, kompetencija pomoćnika u nastavi, suradnje dakle u jednoj školi. A ono što sam ja u svom dijelu, dakle, istraživanja obradila su zapravo i prikazala bili poslovi pomoćnika iz perspektive učitelja. Kolegica također je prikazala iz perspektive samih pomoćnika njihove poslove, a evo pokušat ćemo i dati usporedbu, dakle, obje perspektive. Ono što mogli bi za početku samo reći, samo uloga pomoćnika, kad gledamo domaći model i strani model, možemo danas pričati o mnogostrukosti, dakle, tog modela, odnosno uloge pomoćnika, gdje bi ona trebala biti podrška učeniku s posebno odgojno obrazovnim potrebama, podrška učitelju, podrška nastavnom planu i programu i podrška dakako cijeloj školi. E, samo da vas nešto prije pitam da bude jasno. Dakle, istovremeno ste proučavali literaturu, jasno, dokumente drugih država, pa kako se u drugim državama, kao što je primjer Engleska, gdje već postoji pomoćnik u nastavi preko 20 godina, kako se tamo definira ta uloga pomoćnika u nastavi? Pa upravo ovdje možemo sad i povući paralelu iz rezultata evo i našeg istraživanja. Dakle, gledamo jednu Englesku, imali smo na našoj konferenciji gošću iz Engleske koja nam je jako lijepo prikazala zapravo njihovo dugogodišnje iskustvo pomoćnika u nastavi, gdje zapravo taj pomoćnik je sastavni dio razreda. On nije samo pomoć učeniku s teškoćama, nego je dakle pomoć i podrška učitelju. Ono što treba naglasiti je da zapravo pomoćnik ne poučava, jel, ni u engleskom, on je dodatak. Dakle, on sudjeluje i on je u razredu. Ovdje kako smo mi, dakle, dobili iz našeg istraživanja, zapravo je da se naš pomoćnik još uvijek u Hrvatskoj bazira na podršku učeniku s teškoćama kojem je službeno dodijeljen. Aha, to znači da nekad sjedi uz njega. Dakle, sjedi uz njega. Je li to inkluzivno? Pa nije inkluzivno, to smo htjeli mi i pokazati. Dakle, to ćemo staviti, evo sad ćemo i prikazati nekakve naše nalaze, našeg istraživanja. Zapravo, podrška je učitelju, no manjem, dakle, segmentu. Nažalost, naši učitelji percipiraju da njemu podrška u trenutku kad se pojavi problem u ponašanju, u impulzivnosti, kako da oni smiruje zovu, djecu, da smiruje. Tako? I super. To ono što je najučestalije, to smirivanje, što uopće ne pričam onda o inkluzivnom pristupu. Znači, to smirivanje ima funkciju da bi mogao nastavnik normalno raditi svoj posao, da mu ovaj učenik ne smeta. Tako je, tako da to je malo grubo rečeno. Ali to je iz perspektive rečeno naših učitelja, jel? Ono što smo mi istražili. Također, glasno ometa nastavni sat. I onda pomoćnik izvede učenika iz razreda i s njim odrađuje, dakle, vani rad, odnosno učenje, ponavljanje, vježbanje, što opet ne govorimo o inkluzivnom pristupu u radu. Aha, dakle, opet vani radi. Tako, opet radi vani. Dakle, to nam možemo pretpostaviti samo iz naših nalaza da nam to opet govori o nedostatku, dakle, pripreme, planiranja, gdje će taj učenik s teškoćama imati diferencirane zadatke u nastavi, pa će on moći sudjelovati. Možda za naše gledatelje treba pojasniti. Mi stalno pričamo o inkluziji, inkluzija, pa dijete se dobro osjeća u razredu. To je jasno roditeljima koji imaju djecu s teškoćama. To je možda jasno i roditeljima nadarene djece, da njihova djeca bi se trebala lijepo osjećati u razredu, da su od ostalih prihvaćena. Kako bi vi iz svega ovo što znate o inkluziji definirali šta to znači jedna inkluzivna klima, ozračje u razredu koji bi trebao pomoćnik pomoći? Dakle, definitivno, evo sad možemo reći taj rad pomoćnika s cijelim razredom. Aha. Dakle, kad samo predstavljamo pomoćnika, to iz iskustva, kao iskustva stručnog suradnika, kad vam dijete kaže to nije moj pomoćnik, on je pomoćnik cijelog razreda, onda tu znate da ste ipak, dakle, ostvarili nekakvu inkluzivnu ideju, počeli realizirati taj inkluzivni pristup, da je taj učitelj predstavio asistenta, pomoćnika kao podršku cijelom razredu. Ono što zasigurno smo vidjeli je taj nedostatak tog grupnog rada, rada u skupinama, gdje bi taj učenik s teškoćama bio uključen. Dakle, i dalje znači, pričamo... Kažete da bi bilo grupni rad puno pogodniji nego drugi kad oblik fronta, priča cijelom razredu. Pred katedrom, kad priča. Dakle, ti oblici rada,
prema samog učitelja je svakako isto važno u tom samom uključivanju, ne samo uključivanju, nego u aktivnom sudjelovanju učenika. A ako učitelj pripremi sad da će on osigurati zadatke gdje će taj učenik biti uspješan, gdje će on moći uz podršku asistenta, dakle, također riješiti taj zadatak, samo na drugačiji način. Hvala. Poslije ćemo se vratiti na usporedbu, a sad bih ja htjela da čujemo i da naši gledatelji čuju što kaže jedna ovako živa učiteljica. Pa, da, dakle, to kako vi gledate na to što treba raditi pomoćnik, odnosno što pomoćnik od vas je radio? Pa evo ga, ja u školi radim već 24. godinu i kroz sve svoje razrede zapravo imala sam dosta učenika sa teškoćama. Prošle školske godine dobila sam prvi razred u njemu učenika sa teškoćama i prvi puta i pomoćnicu u nastavi. Sve ovo zapravo što vi govorite kod nas je itekako prisutno. Ja imam zapravo jako lijepo iskustvo u radu sa pomoćnicom. Znači, ja ću kratko samo ispričati kako je to na početku izgledalo. Znači, mi smo svi zajedno došli u prvi razred učenika. Svoju pomoćnicu Emu upoznala sam zapravo prije ovoga samog početka nastave na jednom kratkom sastanku upoznavanja na kojem su sudjelovale osim nas dvije, naša pedagoginja škole, sudjelovala je naša edukacijska rehabilitatorica, to je tada bila naša Klara, i majka učenika. To je bilo čisto sastanak upoznavanja. Međutim, ono pravo upoznavanje odigralo se prvog dana škole. To je bilo jako lijepo. Znači, dječak je tog dana upoznao svoje nove učiteljice, mene učiteljicu s boravka, upoznao je svoju pomoćnicu u nastavi, poznao je sve svoje prijatelje. Tako da je svima to bilo nešto novo i zapravo to jako dobro funkcioniralo. Ja sam pomoćnicu... Samo da vas pitam, da li prije nego ste dobili, dakle, tu prvu pomoćnicu, da li ste dobili u školi neke upute koja je uloga pomoćnice ili je to bilo onda samo vaša kreacija? Pa zapravo da, djelomično da. Zapravo sam to hvatala putem, zato što u našoj školi već dugi niz godina djeluju pomoćnici u nastavi različite. Znači, oni ima i bolji i iskustava bilo u naših učitelja i loših. Otprilike sam znala što ovoga radi pomoćnik, ali ne baš u potpunosti. Mogu reći da sam zapravo nove konferencije koja se odvijala puno toga naučila. Ono što sam htjela reći je to da sam ja zapravo djeci, ono što je jako važno, predstavila svoju pomoćnicu kao moju suradnicu koja će pomagati njihovom prijatelju i meni u radu u nastavi, ali i njima ako će to biti potrebno. Djeca su je jako brzo prihvatila, obraćali su je se imenom i to je jako dobro funkcioniralo. Ona je provodila svoje kompletno vrijeme koje je radila četverosatno vrijeme u učionici. Bila je cijelo vrijeme s njima i za vrijeme odmora, kada i ja nisam bila zbog svojih obaveza. Samo mi još recite, da li ste vi... kako ste vi s njom surađivali? Kako je ona znala što treba raditi? A samo mi prethodno kažete kako je bilo njeno zanimanje, šta je ona bila po zanimanju? Pa ja mislim da nema nikakve veze sa obrazovnom strukom. Mislim da je Ema, znači moja pomoćnica Ema, ima svoje ime. Mislim da je ona završila zrakoplovnu školu, da je bila domaćica u avionu. Dobro. S obzirom na to da je dobila, znači osnovala obitelj, dobila je dijete, onda je odustala od tog posla i prekvalificirala se, educirala se za pomoćnika u nastavi. Što se tiče naše suradnje, suradnja zapravo započinje onim nekakvim upoznavanjem mjesečnih planova. Znači, Ema je na početku svakog mjeseca dobila mjesečne planove svih nastavnih predmeta ovoga koje ja predajem. Ona suradnja glavna se odvijela svakog jutra, znači ujutro kad bi ja dolazila na nastavu, ja bi Emo, ona bi uvijek došla ranije kao i ja. Znači, vi ste se prije nastave imali koliko, 5 minuta? Da, ne, čak više 15 minuta bi ona došla prije, nekad i ranije, ona bi čak dijete i uvela u školu. Znači, jedna i druga ste došle ranije tako da se pripremite. Pa, u principu tako to funkcionira u školi, nikad se ne dolazi zadnje. Samo recite, tijekom nastave ste također nalazili još neka vremena za dogovor na kraju? Pa, da, evo, ja bi vam stvarno puno o tome mogla pričati o našoj suradnji. Znam da nema vremena. Ja bih rekla da je zapravo suradnja stalna i neprekidna. Najčešće je to neverbalna komunikacija. Ja bih htjela reći samo da djeca sa teškoćama su djeca koja su jako povučena. Vrlo rijetko ćete dobiti tako dijete da će se samostalno javiti, da će sigurno odgovarati. Ne kao djece, vjerojatno s kojima sam se ja susretala, naravno, ima djece, ovisi od
teškoćama. Dijete koje ja sada imam jest takvo i tu je uloga pomoćnika jako, jako važna. Znači, on njega trebate stalno bodriti, poticati. Međutim, treba i osjetiti da je uspješno i nečemu dobro i ako vi postavite neki zadatak koje dijete ne može, ono će se osjetiti, znači, neuspješno, što za njega nije dobro. Tu je uloga pomoćnika jako važna. Znači, naša neverbalna komunikacija koja se odvijala neprestano tijekom cijelog nastavnog procesa, to vam je recimo neki pogled, neki samo, ne znam, klimanje glavom. Znači, kad bi Ema znala, s obzirom da radi s dječakom, da on može, tako je, da on može, ona bi to meni nekako rekla, ja bi njega prozvala i to bi onda bilo zapravo. Znači, to je bilo puno toga nevidljivog možda cijelom razredu, ali ste se vi lijepo nalazile. Koliko znam, vi više ovu pomoćnicu nemate jer ona je otišla u drugi grad, je li tako? Ali nam je na konferenciji rekla da će ona i dalje ostati pomoćnik, da je ona odabrala to za svoje zanimanje, bez obzira što je ona završila neki drugi fakultet, ali onda je završila osposobljavanje za pomoćnika koje radi učilište IDEM od 218 sati. Ona je naučila šta je inkluzija. Ona nije mogla pogriješiti pa da sad ističe stalno to dijete. Ona je to jednostavno morala. Evo, to je ono, to mi je jako drago kad čujem da zapravo ljudi koji su upoznati šta je uloga pomoćnika na pravi način, koji razumiju što je inkluzija, da će to i kvalitetno raditi, a naravno da su tu i važne osobine ličnosti. Hvala. Ja bih htjela reći, s obzirom da sam moj dio u istraživanju se odnosio na kompetencije pomoćnika. Jer jako je važno koga ćemo izabrati. Pa je zgodno bilo što su učitelji govorili visoku spremu, pedagoška znanja i tako dalje, ali na kraju su imali pomoćnike koji imaju i srednju i visoku spremu i dosta su imali učitelje razredne i predmetne nastave koji su na osposobljavanju. Što to znači? Oni će raditi godinu dana i onda će prekinuti. Znači, dijete će dobiti novog pomoćnika. Znači, nije dijete u centru, nego da zaposlimo jednu osobu koja trenutno nema zaposlenje. E, to je nešto što se pojavilo u Hrvatskoj, što nije dobro da se, ovo što ste vi rekli, da ste prije vidjeli pomoćnica i vi dijete, to je bila prilika da uzmo se, možda pokaže da uopće to dijete ne bi prihvatilo tu osobu. I to moramo uvažiti. Ne možemo reći sad ćemo mi prisiliti to dijete da se ono... Jer upravo njegove specifičnosti tu da ga ne možemo tako pritisnuti. Dakle, važno je da pomoćnici budu takvi da su oni doista osposobljeni. Danas jedan veći broj učilišta već radi osposobljavanja, iako ih ima premalo. I dosta se govorilo na našoj konferenciji kako nastaje problem da neće biti više pomoćnika, odnosno da neće biti kandidata za pomoćnike. Plaća je vrlo mala, a traži se da ima osobne kompetencije, jer kažu naši učitelji da je važno da ima empatiju, da bude strpljiv i tako dalje. No, međutim, nije samo to. On mora imati i neku pedagošku osnovu koju kroz osposobljavanje dobije. Znači, ono što je nama nužno, to je da ovakav profil kao što je bila vaša kolegica koja je odlučila da to postane njeno zanimanje. Jer naše istraživanje je pokazalo da mi uglavnom imamo mlade pomoćnike, tamo do 35 godina, najviše od 26, negdje do 35, znači kad završe fakultet. To je njima jedna prolazna faza i svi lijepo kažu, meni je to privremeni posao, dok ne nađem pravi posao. Dakle, dijete nam je ovdje negdje to s teškoćama instrumentalizirano zapravo, jer nije zbog njega, nije se za njega izabralo. Evo, to vam je prilika jedna da nam bude još jasnije kako se ne mogu takve stvari ostaviti bez jedne dobre koordinacije i na razini, prvenstveno na razini lokalne zajednice, a s pravilnikom da bude jasno određeno i koje mora imati kompetencije i da treba završiti edukaciju. Naravno da ima i onih koji su do sada završavali edukaciju, pa baš nisu idealni. Znači, i kod već od ulaska u to, dakle, kad se prijavljuju da bi bili pomoćnici, potrebno je napraviti jednu selekciju. Jel? To je bilo jako zgodno. Jedno vrijeme smo radili sa Zavodom za zapošljavanje, pa su oni slali osobe koje nisu bile zaposlene i onda su proveli također neka testiranja i doista ta prva naša generacija 13. godine su sjajni pomoćnici. Što se tiče još
Dakle, vrlo važno je da to ne ostane privremeno zanimanje, jer svi koji su završili osposobljavanje su rekli da će ostati u tom zanimanju, da jako to vole. I evo, jedna je rekla osoba, da pomoćnica, da će ona ostati raditi po ugovoru o djelu u drugom gradu, dakle u Zagrebu gdje radi, zato što želi ostati s tim djetetom. Dakle, ima toliko sjajnih ljudi koji bi to divno obavili. I zašto onda djetetu dati nekoga kojom to treba za godinu dana? Vjerujem da je to dobro iskustvo, ali morat ćemo malo se od toga odmaknuti, iako učitelji po našem istraživanju su pokazivali da oni jako vole imati na osposobljavanju učitelje predmetne nastave i učitelje razredne, naravno svaki svoje, jer imao je to kolega s kojim može surađivati. No, naravno da je puno teže kada je za to srednja sprema i tako, ali kad ima osposobljavanje, onda je to u redu. Sa ovim našim istraživanjem smo se opet nešto pokazalo, a to je da je doista jedna velika šarolikost primjene pomoćnika u nastavi i da, osim što će to biti regulirano, da je jako važno da osim dobro utvrđenih standarda, da dobiju ljudi osposobljavanje, ali isto tako da postoje službe koje će koordinirati to, koje će voditi računa da u jednom gradu ne bude svaka škola imala svoj pristup. Da na razini Hrvatske da su tako velike razlike. Jesu razlike, ali ne mora biti u tome što će raditi pomoćnik. Tako da je ovom prilikom bih htjela istaći da ja osobno kao profesor fakulteta sa mojim suradnicima smo napravili svojevremeno jedan elaborat centra za inkluzivno obrazovanje, ali nismo nikad došli baš do osnivanja jer smo shvatili da je Zagreb kao jedna metropola. Bi moralo imati takav jedan stručni centar koji ne mora imati puno ljudi. To opet ne mora biti prilika za zapošljavanje poznanika i tako dalje, nego vrsnih stručnjaka koji će odlaziti u škole, koji će raditi sa stručnim službama, koji će organizirati edukacije. Dakle, da se, ne ona edukacija da to ide samo po predmetima, ja sam profesor povijesti pa ću samo povijest učiti, nego ovaj dio, što je inkluzija? Vjerujte, ima puno škola koje nemaju nikakvu vezu sa inkluzivnom atmosferom. Škole najčešće nemaju edukacijske rehabilitatore, a on je jedini stručnjak koji može raditi prilagodbu nastave djeci s teškoćama. A tako da dolaze drugi suradnici u situaciju, socijalni pedagog, logoped, da rade nešto što ne znaju, da čak ne znaju ništa o inkluziji jer nisu ni u studiju slušali o tome, ali to se dovoljno ne zna. Meni je strašno žao kad govore i ravnatelji i učitelji o defektolozima. Ko su ti defektolozi? Neki koji se bave defektima. Pa takvih ne treba biti u školi. Dakle, davno prije fakultet na kojem sam ja radila, edukacijsko rehabilitacija, ukinuo taj naziv do kraja diskriminirajući. Moramo znati da su edukacijski rehabilitatori neko ko je neophodan. Ali ne može svaka škola imati sve stručnjake. Zato postoji jasnih, dakle, Centar inkluzivne potpore je napravio model koji već se pomalo primjenjuje i u Crnoj Gori i u Bosni, koji stoji u našim nacionalnim strategijama, po kome će postojati centri potpore, to mogu biti posebne ustanove koje su već neke pokušale to raditi i rade, a mogu biti i novo osnovni centar. Ja mislim da Zagreb baš treba jedan takav centar koji će doista biti takav i tako će raditi sa svim obrazovnim ustanovama da bude jedan primjeni model, da dolaze iz drugih gradova gledati kako mi radimo. Gledajte, treba u Hrvatskoj znati cijeniti znanje. Ako vi ne prepoznajete u službama, bilo ministarstva, bilo grada, ko su eksperti u tom području, to je žalosno. Onda će njemu svaki stručnjak biti, onaj koji se zove defektolog. Dakle, trebalo bi više u Hrvatskoj biti te senzibiliziranosti onih koji imaju tu čast i odgovornost da odlučuju o obrazovanju. Mi se možemo stalno žaliti, ali jedan red je sustav nam treba i cijeniti znanje. Ja možda to jako ističem zato što cijenim znanje i znam što iza mene stoji. Cijenim jako te mlade stručnjake koji su radili sa mnom. Oni su prekrasni. Dakle, ima divnih ljudi, ima krasnih učitelja kao što ste vi. I zapravo mogli bi imati vrlo lijepu budućnost kad ne bi sve politizirali od parlamenta pa do grada. Evo, sad smo blizu da se možda neki centar takav osnuje. Ali ako zarati gradski ured sa tom skupštinom, jer je tamo izašao jedan dobar elaborat,
To su gluposti, mislim, ja u tom ne želim sudjelovati, ali bi jako voljela da svi dođu pameti i da doista učine toj djeci i tom gradu i tim roditeljima koji se često razboljevaju zato što ne dobiju tu podršku njihovo dijete. Eto, zahvaljujem i to bi bilo za danas sve. Hvala. Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD.